Ovdje nije bilo ni jednog jedinog cijelog koša, a kamoli čega za igru. Pogledajte sada, ovdje je bila akcija za ljepši grad zato što volimo Zagreb. U popularnoj akciji za ljepši grad zato što volimo Zagreb, koju provode Zagrebačka banka i najslušaniji Zagrebački radio, nadmeće se na tisuće prijedloga Zagrepčana. Svi žele urediti nešto u svom kvartu. Već su uređena igrališta, parkovi, pothodnici i prolazi u 7 zagrebačkih kvartova, a ovo je bila 8. akcija uređenja i slijedi još jedna uz dobar glazbeni ritam i javljanje uživo. Pridruže se i poznata lica iz svijeta sporta i estrade i uvijek se pokaže kako uz malo truda i mnogo entuzijazma sve može krenuti nabolje. Evo, akcija je odlična, pozdravljam sve naše volontere koji su se okupili volontiranje i noćite ovih dana, a ovo je naš heroj kvarta koji je sve pokrenula, stoga hvala ti draga. Pridružite nam se i na Facebooku. Na Zabinoj stranici Živim zeleno pošaljite na natječaj svoju najljepšu zelenu fotografiju. Možda upravo nju odaberu ostali Facebookovci i stručni žiri, a vi osvojite vrijednu nagradu. Kad vidite kako se može bolje i ljepše živjeti već nakon jedne akcije uređenja u kvartu, pomislite što se tek može uz pomoć zelenih kredita Zagrebačke banke i zelenog plana prve stambene štedionice. To su krediti koji omogućuju kvalitetniji i ugodniji život, kao i zdravije stanovanje s manjim izdacima za režije. Mislite zeleno, živite zeleno, tako je sve ljepše.